Ja mislim da je tu Međunarodni sud bio vrlo jasan i da je Međunarodni sud donio odluku kad je u pitanju Srebrenica i da je vrlo važno reći da je Međunarodni sud negdje individualizovao genocid u Srebrenici. Tako da moja pozicija je u tom smislu vrlo jasna. Crnogorski parlament je također donio jednu rezoluciju kad je u pitanju Srebrenica. Vrlo je važno da negdje i kao region zajednički donesemo taj sud o prošlosti koja je bila teška, prošlosti koja je imala jednu Srebrenicu, ali koja je imala jedan Jasenovac, prošlosti koja je također imala i u Crnoj Gori stvari poput jednog velikog zločina u Pivi, u Velici. To su sve stvari koje zaista onako ja jasno osuđujem.